Oba je odvoji 10 minuta, pa reci evo sve su bile budalaštine radi gledanosti, a i 10 minuta da neke principe, neke vrijednosti kažemo neko, narodu, bar neko ko hoće, ma, aj neko ovo neka manjina. Ma sigurno po pola koji sata hoće nešto pametnom i nadam se da niste rastorili gledanost. U ovoj zemlji, pored vaših svi ovih destruktivnih programa i svega ovoga što vidimo i slušamo, i dalje ima u toj normalnoj Srbiji, u srednjem tom sloju, očeva, majki koji hoće da odgoje djecu, koji sanjaju da budu fini, čestiti ljudi, da rode, da rade, da prave sreću unutar porodice, ne samo na ovim vašim lažnim svjetlima ovdje u ovim televizijama, znači gdje postoji, gdje stanuje stvarna sreća. Ti si ovdje, Mariću, svjedok sa tim svim svojim spratovima ovdje koje imate, koliko je tu nesreće, koliko su lažni osmjesi, koliko su lažne pare, koliko je to sve jedna velika laž i prevara, koja samo ima za cilj na tim destrukcijama i lažima da neko zaradi neki novac. Ok, ne može se to spriječiti. Hajmo jednu traku ostaviti na tom autoputu, makar bila zaustavna, a nek postoji za jedan dio ljudi koji hoće da budu, koji vjeruju da je moguće biti pošten, moguće biti čovjek, moguće vjerovati, imati povjerenje, vjerovati prema Bogu, vjerovati unutar porodice, među članima. Hajmo ostaviti, nemojte zatvarati to. Ovo ludilo će da prođe bilo, a odnijeće veliki, veliki danak. Previše će odnijeti. Previše će biti uništeni generacija i mladih ljudi. Ali nemojmo zatvarati. Kad se dotakne to dno, dajmo sačuvati sjeme. Dakle, daj bar, molim te, evo tu si, u sve ove budalaštine, ostavi malo negdje u nekoj emisiji, u nekom programu, hajde da kažemo, e sad nek ima da sačuvamo sjeme, pa kad prođe ova grozna zima, pa neko proljeće iz lista nešto da možemo to sjeme zasaditi. Aj probaj to, čovječe. Pa ja ne znam kako ćeš umrijeti, čovječe. Ona, ko, ne kod bih nas ja kažu, ovo kod nas, ništa menjao što kaže kod nas kažu, moj kaže, filozof Drago ćeš i organ kad budeš umirao. Dakle, neki grijesi koji se naprave jednostavno će ti zapriječiti u grlo.